Dakle, Fahrudin Radušić će ostati upamćen po tome da je u njegovom mandatu ministra sigurnosti gorjela zgrada predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je, evo, osvrnut ću se i na intervju u Zagrebačkom večernjem listu, nastavlja, dakle, svoju prljavu kampanju protiv države Bosne i Hercegovine. Ovaj lažni zaštitnik bošnjačkih interesa ne samo da ne prihvata svoju odgovornost za nečinjenje i postrekavanje haosa i nasilja u državi, nego ide i korak dalje, pa opravdava paljenje zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ne mireći se sa smjenom sa pozicije ministra, koji mu je državni parlament izglasao dvotrećinskom većinom, sve nervozniji Radošić brutalno nasjeće i na samog rahmetli Aliju Izetbegovića, prvog demokratski izabranog predsjednika predsjedništva naše zemlje, tvrdeći da je paljenje predsjedništva paljenje ere starijeg i mlađeg Izetbegovića u bošnjačkim glavama. Niko, čak ni najveći neprijatelj Bošnjaka i države Bosne i Hercegovine, nije nikada izgovorio ovakve monstruozne uvrede udarajući na temeljne vrijednosti zemlje i naroda. Stranka demokratske akcije kao temeljna bošnjačka stranka neće dozvoliti nikome, pa ni Radončiću, da dovodi u pitanje i vrijeđaju najveće ličnosti i vrijednosti našeg naroda i države Bosne i Hercegovine. Alija Izetbegović je naš neupitni historijski vođa, lider koji je priznao cijeli svijet, koji je najzaslužniji za ono što danas ima. Slobodnu, suverenu, međunarodno priznatu demokratsku Bosnu i Hercegovinu, punopravnu članicu Ujedinjenih naroda i na putu ka euroatlantskim integracijama. SDA poziva i sve patriote i časne ljude iz stranke Fahrudina Radončića iz SBB-a da se ograde od užasnih tvrdnji svog očito politički izgubljenog predsjednika stranke.